Kao gradonačelnika grada Zagreba i velikog ljubitelja športa, iznimno me raduje da je Hrvatska i ovim otežanim uvjetima, uzrokovanim pandemijskom krizom, po prvi put dobila čast biti domaćin 8. Evropskog klubskog prvenstva, jednog od najvažnijih tekmovanja natjecanja u svijetu, koje će se ove godine ovdje u Zagrebu u jedinstvenom ambijentu Kristalne dvorane održati od subote 21. do 25. studenog. Moje posljednje natjecanje je bilo krajem drugog mjeseca ove godine i to je bio US Open, gdje smo otišli kao na pripremno natjecanje prije olimpijskih igara. I tamo sam osvojila zlato, tako da mogu reći da sam bila u dobroj formi prije cijele ove COVID situacije. Tijekom lockdowna je bilo dosta teško i nezahvalno trenirati jer ste sami i nema vaših klubskih kolega i prijatelja niti trenera. Jednostavno je jako teško motivirati se, održavati uopće formu na toj razini na kojoj smo mi trenutno. Tako da jako veliki napori se uopće moraju ulagati u to da se održi taj zapravo razina spremnosti, a kamoli pričati o nekakvom napretku za vrijeme lockdowna, to nije bilo moguće. Nekadašnji Središnji državni ured za šport je tradicionalno provodio nekoliko svojih akcija, aktivnosti, jedna od njih je i potpora velikim športskim manifestacijama, tako da je temeljem javnog poziva, javnog natječaja, ovo natjecanje evropsko, znači klubsko natjecanje, prvenstvo, trebalo biti održano, ono je na tom natječaju i dobilo, bilo među najbolje ocijenjenima i dobilo je tu visoku ocjenu i bilo je prihvaćeno kao tako i ušlo je u proces financiranja Središnjeg državnog ureda za šport. To je trebalo biti, kao što smo čuli, ne u Zagrebu, nego u Istri, ali evo, dogodila se pandemija, dogodilo se odgađanje velikog broja velikih sportskih manifestacija, od 12 prihvaćenih tada velikih sportskih manifestacija, mislim da je 4 ili 5 svega održano, jedno od njih ili će biti održano, jedno od njih je i ovo 8. Evropsko klubsko prvenstvo.